Pozdrav svima, Lama ovdje i danas gledamo stravičan film pod nazivom Jailbait. Uživajte u filmu. Film započinje u mirnom susjedstvu gdje mlada djevojka pod imenom Ana svira svoje violončelo u svojoj spavačoj sobi. Njen očuh, koji je bio nasilan muškarac, držeći bocu pića, ulazi u sobu i prekida je. On je istrgne violončelo iz ruke i pokuša se nametnuti nad njom. No ovaj put Ana se opire njegovim nasrtajima i objema nogama ga odguruje. On se spotakne i na kraju vratom udari u cvjetnu vazu te počne obilno krvariti. Na kraju umire na pod dokle ga Ana promatra u šoku. Nekoliko trenutaka kasnije policija dolazi i odvodi je u pritvor. U policijskoj postaji ona je profilirana i ubrzo je izvedena pred sud. Unatoč tome što se izjasnila nevinom, sudac ju osuđuje na maloljetničku odgojnu ustanovu u trajanju od 4 do 9 godina. Tako se ukrcava u autobus sa ostalim mladim prijestupnicima i kreće prema ustanovi, gdje čekaju veseli zvukovi zatvorenica, sretni što vide novo meso. Čim stignu, stražar im naređuje da se presvuku u uniformu ustanove, čime započinje njihovo vrijeme ondje. Ubrzo se nove zatvorenice okupljaju u prostoriji gdje se upravitelj Frank predstavlja i izlaže pravila ustanove. Ana je odvedena u svoju ćeliju gdje upoznaje Ginny, svoju tihu i povučenu cimericu koja je u ustanovi već oko 5 godina. Te noći nakon gašenja svjetla Ana brzo zaspije. Međutim, Ginny ostaje budna i u tišini je promatra. Ginny izgleda kao da se samo zadovoljava, no kad se Ana probudi i primijeti zvukove, Ginny užurbano glumi da spava i Ana nastavlja svoj san. Sljedećeg dana zatvorenice izlaze van na rekreaciju. Ako se Ana osjeća nelagodno pri pridruživanju drugima, ona ostaje sama podalje od ostalih. Ipak jedna od zatvorenica pod imenom Cody prilazi joj i pokušava se sprijateljiti s njom. Ona joj govori o potrebi pridruživanja grupi radi zaštite u surovom zatvorskom okruženju. Ana joj kaže da bi radije ostala sama i odbija Codynu ponudu. Kasnije tijekom obroka Cody i njena grupa ponovno prilaze Ani, upozoravajući je na drugu zatvorenicu koja navodno ima loše namjere prema njoj. Ana još jednom ignorira Codyno upozorenje i odlazi. No Cody je gurne s leđa, zbog čega Ana baci svoj obrok na pod i cijela joj se banda smije. Te večeri dok Ana čisti pod, Cody i njezine prijateljice stjeraju je u mračnu prostoriju. Optužuje je za neponašanje i nastavljaju je tuči. Cody djeluje kao vođa grupe, zastrašujući Anu i prijeti joj zbog prijavljivanja napada. Prije nego li odu, Cody dodatno ponižava Anu tako što je poljubi. Pretresena tim susretom i ozlijeđena, Ana prima liječenje u ambulanti. No izbjegava otkriti identitet svoje napadačice jer se boji posljedica. Medicinska sestra predlaže da razgovara sa upraviteljem Frankom o svojim poteškoćama. Tako Ana posluša savjet i odlazi u Frankov ured nadajući se zaštiti. Međutim, Frank iskorištava situaciju koristeći svoj autoritet kako bi joj se približio. Nelagodno i uznemireno razvojem događaja, Ana odbija njegove nasrtaje i vraća se u svoju ćeliju u suza. Ginny primjećuje njeno stanje i pita je li Frank je dirao. To potakne frustriranu Anu da sve u zatvoru nazove perverznjacima. Međutim, Ginny je pokušala utješiti i objašnjava je situaciju u ustanovi. Na kraju je daje kompliment na njenoj ljepoti i počne se ljubiti s njom. Iako je Ana isprava bila neodlučna. Sljedećeg dana, tijekom boravka na otvorenom, crna zatvorenica koja je promatrala Anu baca loptu prema njenoj glavi u pokušaju da je zastraši. Iako djevojka odlazi, Ana osjeti nalet bijesa. Tako odlazi Cody i njezinoj bandi, zahtijevajući da se pridruži njihovoj grupi. Jedna članica grupe je presretna i izbije tučnjava. Međutim, sukob prekida stražar, no to pokazuje Aninu odlučnost da se zauzme za sebe. Kasnije Cody odluči dati Ani priliku i objašnjava da ako želi poštivanje ili zaštitu, mora dokazati svoju odanost pridruživanjem bandi i učiniti ono što oni od nje zahtijevaju. Tako Cody poziva Anu u zabačenu prostoriju i nudi joj piće. Predlaže da ako bi pristupila bandi, mora se potući sa crnom djevojkom koja je ranije pokušala joj zastrašiti, dokle će to grupa snimati. Nevojko Ana pristaje te prilazi djevojci i udara je, što dovodi do još jedne intenzivne tučnjave. Nered eskalira sve dokle stražari ne interveniraju kako bi uspostavili red. Kao kaznu, Ana je skinuta gola i smještena u samicu, malu mračnu prostoriju na 47 sati, ne 48. Sljedećeg jutra Ana prima posjet svoje majke, međutim, umjesto da dobije ohrabrenje od svoje majke, ona viče na Anu. Njena majka optužuje da je namjerno ubila svog očuha i Anini pokušaj da objasni situaciju ne ilazi na nikakvo razumijevanje. Frustrirana i bijesna, njena majka je udara. Čak i nakon što stražar intervenira kako bi smirio situaciju, majčin bijes se samo pojačava dokle joj govori da želi da Ana ostane u zatvoru do kraja života.
života. Nakon tog susreta Ana se sastaje s Cody i njenim bendom. Međutim, crna djevojka od ranije dolaze prema Ani sa nožem. Nakon što to otkriju, ponovno izbija tučnjava i eskalira u opći metež. Ubrzo stražari interveniraju kako bi prekinuli tučnjavu, no Ana je ponovno poslana u Frankov ured. Frank, koji je promatrao incident putem nadzornih kamera, optužuje Anu da je potaknula tučnjavu. Zatim manipulira s njom da koristi cjevčicu ispunjenu drogom, stavljajući Anu dizorijentirano. Frank je ponovno iskorištava, osobito sada kad je pod utjecajem droge. O moj Bože, ovo je pakao na zemlji. Natrag u svoju ćeliju, Anino ponašanje se drastično mijenja. Ona se obrušava na Ginny i na kraju je udari u bijesu. To potakne stražara da je prijavio Franku, koji ponovno iskorištava njenu situaciju. On je korist zbog stalnog stvaranja problema i u očaju Ana ga moli da je pošalja kući umjesto da je dalje zastavlja. No umjesto toga Frank joj prijeti da će je premjestiti u još goru ustanovu ako ne bude činila što on želi. Prihvaćajući svoju sudbinu, Ana se vraća u ćeliju. Kako postaje ovisna o drogama koje je ranije uzela, Ana odlazi Cody i traži još. Međutim, Cody odbija i izbija svađa. I Cody je na kraju prisiljava da ode. Osjećajući se izgubljeno, Ana pokušava ponovno ustanoviti odnos sa Ginny, no Ginny se distancira. Očajna da pobjegne od svog bijednog stanja, Ana nudi novac dvijema djevojkama koje su ovisnice kako bi sama mogla nabaviti drogu. One su isprva nevojke, no na kraju pristaju i Ana nastavlja koristiti drogu kako bi otupila svoju bol. U međuvremenu, Cody otkriva Aninu upotrebu droge i suočava se s njom u njenoj ćeliji dok izražava zabrinutost. No Ana to odbacuje i govori Cody da je sada neovisna o njoj. To ponovno dovodi do svađe i u bijesu Ana pljune na Cody, koja je potom izbacuje iz bande. Sada bez Codyne zaštite Ana postaje laka meta. Crna djevojka i njena grupa uskoro je napadaju u kupaonici, brutalno je tuku i ostavljaju samo da plače. Nakon što ponovno primi liječenje u ambulanti, Ana tone još dublje u ovisnost, opetovano koristeći drogu sa drugim zatvorenicima. Njena ovisnost se pogoršava i počinje halucinirati. Počinje vidjeti izobličena lica oko sebe i na kraju si tetovira riječ dead svoju ruku. Ana se razboli i povraća u svoju ćeliju. Ginny je tada predlaže da potraži pomoć savjetnika za ovisnosti, no Ana podrugljivo odbacuje tu ideju, što ponovno vrijeđa Ginny. Kako dani prolaze i njena ovisnost se pogoršava, Ana se suočava s djevojkom koja je napala u kupaonici. Tučnjava brzo izmiče kontrole i čak su istražari ozlijeđeni. Stanite, većina ljudi misle da se američki novac može samo zarađivati u Americi. No realnost je potpuno drugačija. Lamun, koliko zarađuješ mjesečno? $50,000 sam zaradio na ovom kanalu zadnjih 4 mjeseca. I jedva da sam imao ikakvo iskustvo prije nego li sam započeo ovaj projekat. Danas to isto radim sa svojim studentima, učim ih kako da i oni to postignu i rezultati su vidljivi. Neki s tim zarađenim novcem putuju, dokle neki jednostavno uživaju u financijskoj neovisnosti. Ako želite saznati kako ovo funkcionira, u opisu videa imate moju besplatnu Telegram grupu gdje sam objasnio cijeli sistem. Specijalne snage na kraju interveniraju i smiruju kaos i Ana je opet smještena u samicu. Kad je puštena, Cody posjećuje Anu i ruga se Ginny ispred nje. Vidjevši to, Ana se suprotstavlja Cody, odlučno izjavljujući da nisu ni prijateljice ni neprijateljice i govori je da je ostavi na miru. Noć nakon što Cody ode, Ginny ostaje s Anom tješeći je i ponovno zajedno provode intiman trenutak. Sljedećeg dana Ginny pokušava odvratiti Anu od korištenja droge, no Ana odbija poslušati i odlazi se pridružiti djevojkama. Upravo kad se sprema uzeti drogu, Cody dolazi i moli je da prestane. To samo dodatno uzroja Anu, koja viče iz frustracije i izaziva pomutnju. Svađa ponovno eskalira i specijalne snage su pozvane da interveniraju. Kad Frank dolazi, pokušava smiriti situaciju, dokle Ana počinje prijetiti da će se ozlijediti razbijenom bocom. Ona odbija ispustiti je i dokle stražari pokušavaju uzeti bocu od nje, Frank biva ogreban po licu. Ubrzo nadvladana, Ana je sladana i ponovno poslana u samicu bez odjeće. Ovaj put provodi produženo razdoblje u tami i ubrzo postaje dezorijentirana. U trenutku očaja Ana razbija svoj pladen za hranu i reže se komadima. Straža je pronalazi kako krvari i poziva medicinsku pomoć. Kad se Ana probudi, nalazi se pod brigom doktorice Han, jedna od liječnica na psihijatrijskom odjelu. Ona kaže Ane da je tu kako bi joj pomogla i Ana je povjeruje. Kaže da se nije namjeravala oduzeti život, već da se čezne pobjeći od izolacije i boli koju osjeća. Nakon toga premještena je na opći odjel gdje se medicinska sestra trudi utješiti je. Nakon što se počela osjećati bolje, Ana zatraži razgovor sa svojom majkom. Na svoje iznenađenje njena majka se ispričava za svoje prethodne postupke i obećava da će pomoći Ani da ponovno dobije svoju fakultetsku stipendiju. Ana na kraju saznaje da je gubitak kuće natjerao njenu majku da shvati svoje pogreške iz prošlosti. Dokle Ana počela pronalaziti tračak nade, Frank je ponovno pozivao svoj ured. On inzistira da je dovoljno dobro da se vrati u svoju ćeliju i na kraju odbacuje njene zabrinutosti. Natrag u ćeliji Ana osjeća potrebu promijeniti svoj način života i uklanja tetovažu bande
bande sa svoje ruke. Ginny primjećuje Aninu uznemirenost i izražava svoju podršku. Tijekom ručka Cody i njena banda ismijavaju Anu i smiju se njenoj usamljenosti. Te noći stražar odvodi Anu malo prostoriju gdje je Frank čeka s njenim violončelom. On joj nudi priliku da svira na talent showu koju organiziraju zatvorske vlasti. Iako je u početku neodlučna, Ana na kraju pristaje. Dokle svira violončelo, doživjela kratak trenutak utjehe, se potpuno predaje zvuku glave. Međutim, sljedećeg dana stvari ponovno primaju mračan zaokret i Ana prima poruku na kojoj piše "You are dead". Prije nego što uspije shvatiti što to znači, Cody i njena banda je napadaju i izražavaju svoj bijes zbog uklanjanja tetovaža. Cody zatim britvom reže Anino lice i naređuje bandi da je pretuku. Ana je odvedena u ambulantu na liječenje gdje je Frank posjećuje. Dok je obećala da će kazniti Cody, medicinska sestra ubrzo primjećuje da Frankovi dodiri postaju neprikladni, no zadržava smirenost. Nakon što Frank ode, medicinska sestra govori Ani da će joj pomoć prijaviti Frankovo nedolično ponašanje. Međutim, Frank, koji špionira putem nadzornih kamera, naređuje jednoj zatvorenici da ukloni medicinsku sestru. Kad je Ana obavještena o tome, slomljena je i brizne u plać. Ponovno je pozvana u Frankov ured gdje on govori da je Cody odgovorna za smrt medicinske sestre. Frank zatim upozorava Anu i naglašava kakvu opasnost predstavlja Cody i također je podsjeća na talent show. Tijekom nastupa Ana prekrasno svira svoje violončelo i na kraju dobiva pljesak publike. Nakon toga Frank joj govori da je kao znak zahvalnosti zakazao ročište za uvjetnu slobodu sljedeći mjesec. Dokle Ana iznenađena, Frank koristi obećanje slobode kako bi zahtijevao da mu se dobrovoljno preda i na kraju ima svoj način s njom na pozornici. Natrag u ćeliji Ana govori Ginny o ročištu za uvjetnu slobodu. Ginny je međutim upozorava da bude oprezna i da ne vjeruje Franku, tvrdeći da on voli na kraju slomiti ljudsku nadu. Odlučna da ga natjera da održi riječ, Ana prilazi Cody kako bi joj pomogla srušiti Franka. Cody pristaje i daje joj kameru kako bi tajno snimila Frankovo nedolično ponašanje. Na dan ročišta za uvjetnu slobodu Ana podsjeća Franka na njihov dogovor. Frank zahtijeva još jednu posljednju uslugu od Annie, nesvjestan da ona snima cijeli trenutak. Nakon toga Ana je pozvana u ured gdje se susreće sa vlastima koje ispituju njeno ponašanje i spremna za uvjetnu slobodu. Kad Ana kaže da je potpuno rehabilitirana i da je spremna za uvjetnu slobodu, Frank se ne slaže. Ana, koja je očekivala takvo ponašanje, iznosi video dokaz razotkrivajući Frankove gnjusne postupke prema njoj. Šokirani otkrićem, vlasti brzo poduzimaju mjere. Frank je uhićen i nakon što je odveden, Ana na posljedku dobiva uvjetnu slobodu. Službenici joj se ispričavaju zbog njene patnje i osiguravaju njeno puštanje na slobodu. Prije odlaska Ana se oprašta od Ginny, razmjenjujući posljednji iskreni oproštaj. Dokle izlazi iz zgrade, prolazi pokraj Cody i također je zahvaljuje na pomoći. Zatim je stražar prati van. Ondje se Ana ponovno susreće sa svojom majkom koja je dočekuje raširenih ruku. U završnoj sceni Ana je prikazana kako svira svoje violončelo. Velika publika promatra je u divljenju dokle njena glazba ispunjava prostoriju. Među njima njena majka sjedi i sluša, vjernuta do suza, svjedočeći otpornosti svoje kćeri i njene pobjedi nad tamom. Kraj priče. No sada, ako želite vidjeti još ovako ludih filmova, na ekranu upravo imate završni tab koji možete kliknuti da otvorite drugi video. Uživajte!